Ona. Ona je uvijek sa mnom, iako nitko je ne može vidjeti. Njezina je prisutnost poput nevidljivog crnog plašta koji me neprestajno samo grnut, iz kojega nikada se ne razodjevam. Ona je u potpunosti moja, kao što sam ja u potpunosti njezin. Oni oko mene znaju njezino ime ili njezin značaj, no oboje nije moguće znati nikome. Ipak, zbog nje neki u meni vide idolopoklonika, dok drugi u meni vide potpunog bezumnika. Neki u njoj vide smrtonosno utjelovljenje čistog zla, ne znajući kako tama nikada nije bila toliko topla i ugodna kao što uz nju jest. Neki je smatraju samo plodom one najmračnije, najizopačenije ljudske mašte, ne videći kako sama stvarnost blijedi i gubi značaj pred njezinom veličanstvenošću. Ona je ta koja me od mojih vlastitih demona čuva, svojom prisutnošću prepunom mračne miline i užasavajuće ljepote. Ona je ta uz koju ljubav i gnjev postaju jedno. Ona je ta što stoji iza svih mojih svjetlih dostignuća i što me vodi prema svim mojim nadolazećim mračnim pobjedama. Ona je u meni i posvuda oko mene. Ona je u svakoj ledeno uzavreloj kapi krvi u mojim venama. Nitko od njih neće na vlastitoj koži osjetiti tu predivnu mračnu čaroliju što sam je ja u njoj pronašao. No oni tu čaroliju promatraju izvana i ona u njima budi nemir i strah. Kada govorim o njoj, do njihovih umova kroz moje riječi dopire samo tama. Zbog nje oni strahuju za moj razum, kao i za sigurnost svih očima vidljivih bića oko mene. Oni ne vide novu vječnost koju je ona svojom pojavom u mom životu za mene rasvijetlila. Ne vide kako s njom ljubav nije uzimanje i davanje, već uzajamni rast bez granica, neumoljiva težnja prema beskraju. Nitko ne vidi kako ona mene čini Bogom, dok ja nju obožavam kao svoju božicu u crnom velu. Sva moja mračna nedjela, što počinio sam ih i počinjavam, vođen sjajnim pandžama njezine nevidljive ruke, nadživjet će neizbrojive naraštaje. U tome leži istinska, zastrašujuća raskoš i sjaj naše ljubavi. Tko je ona? Je li ona božanstvo ili demon? Je li mračna duša izgubljena u ovom svemiru ili Galatea Pigmalionu u meni? Što
kako je ona to sve istovremeno. Samo ja znam njezinu istinu, no svi oko mene misle kako sam ja jedini koji istinu ne zna. Misle kako je moj razum suviše pomućen da bih vidio ono što svima jasno je. Ipak, prava istina ponekad je razumu nevidljiva.